Nakon što je sinoć ova strašna nepogoda samo u nekoliko minuta poharala našim gradovima, selima, kako ovdje, tako i u okolnim zemljama, uništila mnoge domove, odnijela nažalost i nekoliko života, mnogi postavljaju pitanje gdje je Bog u svemu tome? Gdje je Bog? Zašto Bog dopušta zlo? Mnogi su mi postavili ova i slična pitanja i zamolili da nešto progovorim o svemu ovome. Naravno da je teško nekada u ovim okolnostima nešto mudro i pametno reći, jer ne gledamo svi na ove okolnosti na isti način. Naravno da mi vjernici pokušavamo prepoznati Božje djelovanje u svim okolnostima oko nas. Oni koji ne vjeruju, njima je to nekada čudno, pa čak i smiješno. Ali mi kao vjernici dakako da u svim okolnostima trebamo prepoznati određene znake Božjih djelovanja. Kažnjava li nas Bog? Ne znam da li mogu na taj način govoriti. Opominje li nas? Bog nas dakako uvijek opominje, šalje svoje proroke koji Božjom riječju opominju narod. Danas je inače spomendan Ilije proroka. U narodu ga se naziva Ilija gromovnik, iako on nema nikakve veze s gromovima, ali ima veze sa Božjom riječju, s opomenama, sa govorom koje Bog donosi Božjem narodu. I on je u jednom trenutku rekao: Gospode, dosta mi je svega. Bilo mu je teško, bio je pod stresom, bio je u tjeskobi, ali Boga je vodio dalje i kroz sve okolnosti zapravo ga je jačao za daljnji život i za službu koju ima pred njim. Opominje li nas dakle Bog? Vjerojatno da. On nas uvijek opominje vraćajući nas k sebi. Ali ono što je puno važnije i što trebamo prepoznati u svim ovakvim i sličnim okolnostima, da Bog govori, da Bog progovara i da čujemo i da razumijemo što nam to Bog govori kroz okolnosti. Evo pokušat ću reći što je meni Bog rekao dok razmišljam, dakle, o svemu ovome što se događa, što se juče dogodilo, što se dogodilo i nedavno kroz neke druge, dakle, teške, tragične situacije. U ovoj situaciji Bog mi progovara da smo mi ipak kao ljudi ovisni o Bogu. Dovoljno je nekoliko minuta nepogode da se sve ono što smo gradili godinama, dakle, sruši samo u nekoliko minuta. Mi ljudi smo krhki. Mi ljudi nismo sami sebi dostatni i ono materijalno što imamo ne može nam osigurati ni mir, ni stabilnost, ni sreću, ni dugovječnost. Ne može nam dati, dakle, nikakvo čvrsto tlo kao što to može vjera u onoga koji je neprolazan, koji je vječan, koji je naš prijatelj u sve to i koji nam želi dati doista kvalitetan život, život pouzdanja u njega bez obzira na sve okolnosti koje su oko nas. Mi nekada mislimo da smo kao ljudi veliki, moćni, silni, ali evo, dovoljno je samo nekoliko minuta da se pokaže koliko je čovjek zapravo krhak i koliko je čovjek ovisan o Bogu. Bog mi kroz ovu situaciju progovara da će oluja prestati. Došlo je olujno nevrijeme, jučer se nebo zamračilo, dakle, posljedice smo mogli vidjeti odmah samo nakon tih nekoliko minuta što je, dakle, ta oluja protutnjala. Ali jutro smo se probudili kao da ništa nije bilo. Lijep dan, sunčan dan. Tako i u našem životu, dakle, dolaze oluje, ali one i prolaze. Nekada naprave i određenu štetu, ali ta šteta se da popraviti ako radimo na tome i ako prepoznamo u toj oluji gdje smo doista krhki, gdje smo slabi, gdje smo na udaru, gdje nas napast može na neki način oštetiti. I zato nas Bog kroz sve to uči da
Dolazi novi dan, dolazi novo jutro, proći će, svaka nevolja će proći, ali moramo, dakle, se pouzdati u Boga i biti spremni da kada se, evo, dogode takve situacije, da nešto iz njih naučimo i da onda radimo na popravku našega života, na svemu onome što nas je možda u tim nevoljama, što nas je možda u tim nevoljama oštetilo. Čuo sam nedavno jednu priču kako je jedan čovjek došao kod svećenika i rekao da mu je teško u životu, njemu, njegovi obitelji, dakle da doista prolazi kroz olujno nevrijeme svoga života. I taj svećenik mu je rekao, uzmi, dakle, i napiši na papiru, proći će. I onda taj papir zalijepi negdje na vidljivom mjestu u svojoj sobi, u svome stanu. I uvijek gledaj na to i znaj da će svaka oluja, svaka nevolja proći. Nakon nekog vremena došao je ovaj čovjek od svećenika i rekao je, bili ste u pravu. Doista je sve prošlo. Sada opet imam dobar posao, mogu da brinem za svoju obitelj. Dakle, sve se sredilo u mome životu. Ovaj svećenik mu je rekao, odlično, ali nemoj da skidaš onaj natpis, dakle, u svojoj sobi. Jer proći će. Može opet doći nevolja, može opet doći oluja. Ali trebamo biti spremni onda za nju. Pripremljeni. Da nam se ne dogodi ono što nam se dogodilo u prethodnoj našoj životnoj oluji. Biti spreman. Dakle, s pouzdanjem, s oslanjanjem na Boga i izgrađivanjem čvrstoga temelja za naš život. A možemo ga izgraditi na temelju Božje riječi, možemo ga izgraditi na temelju zajedništva s Bogom, one sigurnosti koje možemo imati samo u njemu. Dakle, naravno da ovakve okolnosti nisu lijepe, da svi žalimo zbog izgubljenih života i domova, domovi će se i popraviti, nažalost izgubljeni životi se neće vratiti, ali u svim ovim, dakle, situacijama i okolnostima, hajdemo čuti što nam to Bog govori, što nam to Bog progovara, hajdemo naučiti neke lekcije i shvatiti da je Bog onaj koji je jedini naša sigurnost u ovom našem životu, da će svaka oluja i nevolja proći, da će doći novi dan, novo jutro Božje milosti, ali da trebamo biti spremni dok god smo ovdje na zemlji, da će doći nove napasti, nova iskušenja, ali izgradimo čvrsti temelj, poučeni situacijama koje nam se događaju u životu, kako bi spremno dočekali svaku napast, svaku nevolju, svaku oluju. Gledajmo na Isusa kao što je to Petar činio, dok je hodao po vodi i gledao u Isusa, mogao je hrabro ići bez obzira na oluje i na valove, na nevolju koja se podizala oko njega, ali kada je skrenio pogled s Isusa i kada je pogledao na valove, visoke valove, tada se uplašio i počeo je tonuti. Isus dolazi, uzima nas za ruku kako bismo mogli i kroz nevolju, i kroz oluju, i kroz vatru, i kroz svaku životnu situaciju proći zajedno s njim do cilja, do pobjede. Neka nas Bog čuva, vodi i blagoslovi. Ako trebaš molitvu, piši na e-mail koji vidiš na ovoj objavi ili u opisu ove objave. Vjerujmo Bogu, pouzdajmo se u njega i slušajmo njegov govor u svim okolnostima koje se događaju oko nas.